podnosi kaznenu prijavu protiv odgovornih u županiji za raspodjelu sredstava u kulturi i sportu. Lions klubu Rijeka i Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti dodijelit će se financijska sredstva iz županijskog proračuna protivno propisima i zakonima, tvrde iz udruge Slobodna država Rijeka i dižu tužbu protiv odgovornih. Lions klub i HAZU nisu uopće priložili projekte ili programe. Oni su dovedeni u jedan položaj prema drugim udrugama i sportskim i kulturnim u povlašteni položaj. Županija je Lions klubu dodijelila 5.000 kuna za kupovinu knjiga za slabovidnu djecu u osnovnoj školi Pećine, što je, kako ističe Moranjak, trebala učiniti županija, a HAZU je dodijeljeno 150.000 kuna za zapošljavanje jedne osobe u Zagrebu. Radi se o zapošljavanju osobe, to nije ni projekt ni program. Moranjak dodaje kako HAZU financira država sa 70 milijuna kuna, odnosno 400.000 kuna po zaposlenoj osobi i nema razloga za dodatna sredstva iz županijskog proračuna. Kaznena prijava podignut će se protiv odgovorne osobe na osnovu 3 članka zakona: zlouporabe položaja i ovlasti s ciljem nanošenja štete drugim osobama, nesavjesnom radu u službi i prevari u službi.